Nedaleko od Varaždina, u smjeru Ivančice, gdje završava Dravska ravnica, a počine igra slikoviti zagorski brežuljaka, eto naselja neobična imena Tužno. 1000 stanovnika, 250 domaćinstava. Sa školom, nekoliko trgovina, gostionicom, kapelicom Svetog Antuna, rekli bismo jedno lijepo, tipično i mirno zagorsko mjesto. U ovo doba godine, ondje se rade uobičajeni poslovi. Ima na selu puno posla. Primamo nezaposlene. Nek dojde malo prvo belate. No rijetki će se primiti vila i na ovoj zručini zabiti u farmu, gaziti sjeno. Ali što se mora, mora se. Nakon 40 godina provedenih na radu u Austriji, gospođa Bara vratila se u svoje Tužno. Sa suprugom je uredila kuću i okućnicu. I sada imaju kućicu u svijeću. Ali nema odmora, mora se hapiti motike jer brač je ove godine neumoran. Velika je razlika u tome kao je i plaćama i v ljudima i v mentalitetu, ali doma je najljepše. U naselju se izmjenjuju uređene okućnice, fasade, tradicionalne hižice stare više od stoljeća. U jednoj od njih živi najstariji mještanin, Ivan Plantak. 90. na plećima, a puno optimizma, veselja, mudrosti. Pa svi su me poštivali, svi su me volili, ja i ne, i tak smo deli jedan drugom pomaga. I tak je išlo. Na dedo smo se uvijek stali, pa nas je bilo spominjali i sve. Mladosti i poslije drugčiji način života omiljena su tema razgovora. Nijedna trenica kakva je negdje bilo. Jedan drugom došli, to nas je bilo nedjelo, po 3-4 sosedi su došli, spominali, pili i spominali. I tako kako bomo drugi den išli delati. Nedaleko od gospodina Ivana živi obitelj Bojer. Za ljetne praznike redovito dolaze iz Francuske, iz Marseja. En principe, on est toutes les années on vient ici en vacances. Svake godine ovamo dolazimo na odmor. Ostajemo po 2 mjeseca tijekom ljeta. Supruga Sonja je hrvatskog podrijetla, a ja sam se u ovaj kraj zaljubio tijekom rata, kad sam dovozio humanitarnu pomoć. Upoznao sam cijelu zemlju te odlučio ostati. Supruga Sonja, restauratorica po struci, slobodno vrijeme ispunjava učenjem kuhanja hrvatskih jela. Ja učim kuhinja Hrvata. Les coulages, apprendre à faire les raisins secs pour la yoga. Voilà, c'est tako svaki dan ja učim. Četiro djece od mali su nogu ovdje na ljetovanju. Naučili su jezik, imaju prijatelje. Jedva čekaju da završi škola, pa put pod kotače dug 1300 km. Super su vam fešte i muzike i sve je baš super. Baš nam se jako sviđa Hrvatska, obožavamo s tim dolaziti. Moje želje su živjeti ovdje jer od kad sam mala smo tu i previše je lijepo. Iako u Tužnom nema diska i sličnih sadržaja, mladi uživaju. Lijepo je tu živjeti u Tužnom za nas mlade, zato jer smo 15 minuta odaljeni od grada, pa onda kad nam je dosta lijepo sjednemo u auto, odemo do grada. A kad želimo mir i tišinu, vratimo se lijepo u naše Tužno. Razigrano naselje, malo po ravnici, malo po brežuljcima. Zagorski rečeno, po dolu i gaju. Poljoprivreda na ravnici, vinogradi na bregima. Na dogom vrhu smiješi se dobra berba. Nema vjetra, klopotec miruje. Stjepan Kolarek u poslu. Popravljamo kaj smo strgali. Puno posla. Uvijek. Pa nemate mira nikad. Ne smije biti. Evo i susjeda sam uznemiril da mi pomaže. Nema uznemiravanja, nema. Susjedu mora pomoći. I tako prolazi jedan ljetni dan u naselju neobična imena. A odakle naziv Tužno? U 16. stoljeću pripovjeda se, u vrijeme prodora Turaka mjesto je spaljeno, mještani prognani. Zbog toga je tužnog događaja selo i dobilo to ime. A odmah u susjedstvu, prek brega, naselje Lukavec. No njemu drugi put.